Ako ovaj video u roku od 24 sata dostigne 11.455 lajkova, sljedeća epizoda izlazi za tačno 4 dana. Uglavnom, bratine moji, dobrodošli svi u novu 7. epizodu džungle. Da, konačno je tu ta 7. epizoda, ovdje se nemojte pitati zašto nema vrata, mislim da vam je sve jasno, znači evo, pogledajte ovo. Bukvalno onaj dirt, nikad ne postao dirt da ja zapravo nisam uzeo odavde i doveo, mislim, ovu zemlju, razumiješ, i pogledajte sad kako to brutalno izgleda. Znači, prvu stvar koju moram da uradim danas jeste da sklonimo u zemlju. Međutim, da vam objasnim šta ćemo mi to danas zanimljivo da radimo u ovoj epizodi. Mislim stvarno da će vam se svima dopasti. A šta je u pitanju? E pa šta sam rekao u prošlom videu, kogod nije pogledao neka pogleda. Znači, rekao sam da hoću ovdje da napravim neku ribarnicu ili kovačnicu ili neku kuću, nešto taj neki fazon. Tako da, bukvalno danas ćemo to ovdje negdje da napravimo. Vidjet ćemo još kako će to da izgleda, šta i kako je. Već noć pada, pa da li je ovo moguće, čovječe? Pa samo što sam uveo video, ma nisam ni počeo kako treba, odmah noć i ja odmah moram da prespavam. I evo nas u tom novom danu, kao što ste vidjeli sami, znači sad, brate moj, se prespava, odspava, svane, pa opet mrak, pa ovo, pa ono, ma ne znam šta pričam, gubim se, uglavnom, sve to u redu, sve to super. Zašto, Šone, ne počneš da gradiš kuću odmah? E pa zato što sa materijalima sam katastrofičan, znači treba mi, buraz moj, ovdje mi treba drveta, ne pitaj samo koliko. Mislim, ja barem kontam da mi treba, tako da definitivno u ovoj epizodi moram da odem da pripremim materijal, ali vjerovatno do kraja videa ovdje će da bude ta kuća neka, razumiješ, kakva će biti, ne znam, ali ono što želim od svih vas jeste da na kraju ocijenite iskreno od 1 do 10, a ja da više ne gubim na vremenu, želim ovo da popravim što prije. Sad, nemam punih blokova, ali mogu da napravim, ali ne, potrebi imam slebove, tako da to ćemo laganini da uradimo, ljudi moji, vjerujte vi meni, znači, malo sam doveo inventori ured ono od prošlog videa, pošto stvarno je bilo katastrofično, brate moje, stvarno je bilo katastrofično. E sad, trebaju mi jungle vrata, ali ja jungle vrata, gdje sam ostavio, evo ih ovdje, dobro, evo tu jungle vrata, i sad da postavimo hop ovo ovako, da vidimo da li je to kako treba. Pa to je sve kako treba, moram da sklonim ovo Impadinovićeva ulica, znači šta će ovo ovdje, kad ovo nije njegova ulica, ovo je moja ulica, znači i glavom i bradom, molim, ok, dobro, treba mi sad, brate moj, malo hrane. Iskreno, što se hrane tiče, ja baš ne imam hrane, kao što vidite i sami. Dobro, imamo ovdje vita, da li imam još negdje nešto, znači imam 100%, ljudi moji, 100% negdje po ovim čestovima trebalo da bude, ali ko će ga znat, možda i nemam. Čeka, pa šta si ja patim, pa gledajte ove moje farme, buraz moj, i ja isto luda, razumiješ, otvaram, zatvaram tamo čestove, kad jednostavno mogu, evo, samo ovu da uradim, to je to. Znači, pogledaj, evo, je li ovo bilo teško? Ja mislim da nije. Uzet ćemo malo i odavde, zašto da ne, tako je, znači da slučajno danas ne moram još koji put, razumiješ, da uzimam ovaj vit, ovo ono, pa ponovo da moram sve ovo sad, da vidimo koliko je ovo hljeba, pa dobro, 11 komada, joj, da li će ovo biti dovoljno do kraja epizode, ne znam, pošto danas stvarno, ljudi, imam jako težak fizički posao, moram prvo otići, znači po drva, pa onda se vratit, pa onda početi pravit, pa ovo, pa ono, joj, ništa me nemojte pitat. Također vidio sam da je Impeo objavio video gdje je napravio neki bunar želja, tako da, pošto ja želim da idem po ovog drva, a ovdje ne mogu da nađem ovog drvo kad sam u džungli, dobro, mislim, mogu, evo imam tu, ali neću sebi da ovdje upropaštavam ništa, idem taman kod Impeta i Krcka tamo i taman da vidimo kakav je taj bunar, da li to valja, šta je ili ne valja. Vi obavezno, ukoliko još uvijek niste lajkovali ovaj video, pa ja ne znam šta čekate, lajkujte video, bratine moje, i taman sam krenuo da kažem da, ajde sad da probam da prođem ovdje, da ne udarim u nešto, i udario sam. Znači, ako do sljedeće epizode ovo ne proširim, ne znam šta će da se desi. Jo, vidi ovdje spruz drvo, čovječe, pa to mi treba isto, pa to Roki, pa baš im hvala, ja ću da se poslužim, vjerovatno im je ovdje ova kao ta neka farma spruz drveta, pošto ja iskreno ne znam gdje je taj spruz biom. Ako vi znate, napišite mi dole u komentarima, ovdje i dalje su ovi duhovi tu, i dalje ovaj spomenik ovdje, znači, ljudi moji, ja stvarno ne mogu da vjerujem da su budale ovdje napravili moj sajn, mislim, čuje, ne mogu da vjerujem, a mi isto Krcku radili, Impe i ja, razumiješ, znači, stvarno nije u redu. Gdje je taj sad bunar želja? Znači, da mi je da vidim gdje je taj bunar, ovdje nije, pa halo, jel moguće ovo? A, evo ga ovdje, evo ovdje bunara, gledaj bunara, brate moj, bolji im bunar nego ova kuća ovdje, mislim, bez uvrede, ali stvarno je tako, ljudi moji, pogledajte ovo, šta ovdje piše, kaže, bunar želja, želju u barrel, aha, želju u barrel i 10 diamonda u bunar, pa da li je ovaj Impet normalan, ba, halo, čekaj, ja njemu dam 10 diamonda, tačnije bacim u bunar, a, aha, evo, evo berla, i jao, želja, jedan baj Krcko, šta je ovo ljudi moji, čekaj, želeo bih jedan brutalan, superioran mač koji može da ubije sve sa samo jednim udarcem, pa da li je ovaj normalan, pa dobro, mislim, pazi, ako to košta samo 10 dajmonda i ako je on to dobio, znači, buraz moj, isplati se, tako da napišite mi sad dole u komentarima neku brutalnu želju, tipa možda da tražim neki superioran pickaxe, razumiješ, sa kojim ću samo da pronalazim dajmonde i da vidimo da li će Impe to moći da napravi, znači, živo me interesuje, šta je ovdje, pa halo, Rocky, jao, pa on su napravili ovdje ovaj enchanting table, mislim, ovaj enchanting room, u ovoj dobro, baš im hvala, nisu trebali, ali dobro će mi doći za kasnije, ljudi moji, kao što vidite imam 22 levela, a ja sad da ne gubim više na vremenu, mislim da sam stvarno ono, pofino izgubio vrijeme, tako da želim da idem po drva ovamo, znači sad kad uzmem ovih drva, buraz moj, dal odavde, da ma neću odavde ništa da diram, znači dobro je ovo, ajmo malo dalje od njihove kuće, čisto da ne bude kasnije, pa što sam upropastio džunglu, nisam ja, nego ste vi. Mislim na Impeta i na Krcka zato što bratine moje stvar ono za Halloween što su radili nije u redu, još ovaj ovdje kip, znači ja ne mogu da vjerujem za ovaj kip. Također vidio sam par komentara, ne znam da li je istina, jer još uvijek nisam pogledao njihove videe, a nisam mogao ni da pitam Impeta jer je i Krcko bio tu ovih dana, tako da bukvalno sam pročitao par komentara da i ovu ovdje ovaj kip nisu oni pravili. Ne znam šta vam rekao, znači ja samo nadam da to nije tako, jer ako nisu oni, ko je, jedino mogu ja, a nisam ja znam 100% da nisam, ja mislim da je onaj ekip napravio možda Krcko, znači negdje između epizoda, čisto kako malo istraumirao Impeta, a isto tako nije htio da kaže vama kako slučajno ne biste vi rekli Impetu, moje je to neko mišljenje, sad da li sam ja u pravu, da li nisam, vidjet ćemo, uglavnom ljudi moji kao što vidite i sami, znači drva imam pofino za sad, ali još uvijek je malo. Znači još uvijek je malo za tu moju kuću, treba mi brat bratu jedno 4 steka mi treba drva, tako da polako, ja ako ovako nastavim ja ću čitavo ovo brdo da bukvalno isječem, tako da ajmo malo na ovu ovamo stranu, znači da oni to ne mogu nešto da primijeti, do duše Impe ako primijeti nije neki problem, ali Krcko ako primijeti buraz moj i vidi da Impe nema drva, to će da bude veliki problem jer bi lako mogao da sazna za mene. Sad nešto kontam da li da uzmem malo i ovog bijelog drveta, ajde uzet ćemo što da ne, bratine moje, ma uzet ćemo, nek se nađe, buraz moj, znači, halo, ako ništa drugo, može, možda samo mislim, ovo drvo može da posluži za stikove, tako da i to je nešto, ali iskreno ne znam iz kojeg razloga, uvijek sam nešto izbjegavao da gradim sa ovim bijelim drvetom, ne znam zašto, a možda i znam, zato što uglavnom sam ja bio ili ispod zemlje, ili sam bio u nekim dijelovima gdje baš ne odgovara to bijelo drvo, razumiješ, za građevine, sad, ne znam, morat ćemo u skorije vrijeme da pravimo nešto i od tog bijelog drveta, pa kud puklo da puklo. Ja sam pametan ko 3 budale, zašto pitate se možda sad vi, pa zato što evo noć pada, ja sam u šumi, a u šumi čega ima najviše, pa mobova, znači i zombija, i skeletona, i kripera, da li da se ja sad povučem kući i da već krenim nešto da pravim, pa dobro, pa imam ja pofino čeče drva, halo, pa možda mi mogne biti, ajde da vidimo, ima možda sigurno nešto tamo i u čestovima kod kuće, tako da to će da bude superiška. Evo mene u mom čamcu, gledaj sad ovdje doktorskog prolaza, bravo, jes doktorski, ali juče, joj buraz moj, znate koliko mene ovo ide na živce, ja vama objasnio ne mogu, znači sad ovdje stanem, fino, ajde koči, dobar, i idemo prvo da prespavamo, pa ćemo tek kasnije, mislim tek sutra ćemo da gradimo vamo. Dobro jutro, lijepi sunčan dan, još jedan u džungli epizodi broj 7, jel tako je ljudi, evo ga da jedemo, znači ono, doručkujemo što se kaže i možemo da krenemo, ajde ovako, znači kako sam ja to zamislio, bukvalno idemo neki fazon, sad ćete sve da vidite, ajde stavit ćemo, nek imamo ovako 3 prostora razmaka, što da ne, jel tako, jel može, a što ne mogli, i ovdje sam se već zeznuo, bravo Šone kralju, bravo Šone legendo, ok, onda sljedeći stup bi mogli možda, evo ovdje, a, šta vi mislite, ili možda ne, ma može ovdje laganini, ajmo dalje, znači idemo sljedeći stup, tu jedan da postavimo, da vidimo kako ovo sad izgleda, da li je sve u liniji je to najvažnije, onda, čekaj sekund, znači moram da uzmem stairs, ok, Dobro, idemo tu ovako sa stersom, buraz, joj možda mi je ovo previsoko, tek sam sad skonto. Znači čekaj, ovako ćemo mi to da odradimo. Idemo sad tu da redamo ove slebove, vidjet ćete sve na kraju. Pa ja, ljudi moji, pa nemojte sumnjati u mene, ja sam vam to rekao i za ovu kulu, pa jeste vidjeli na kraju kako je ispala. Znači nema laži, nema prevare, ajmo ovako da kreftamo što više ovih slebova, jer treba mi realno. Kompletna ova podloga će i da bude od slebova, tako da vidjet ćete, znači samo laganini. Ovaj dio je za sad gotov, međutim mi moramo da idemo dalje. Znači ovdje bi trebao da bude ulaz za kuću, tako je ljudi moji, znači ulaz u kuću, pa iz kuće ide se ovamo negdje, razumiješ, znači taman da iz ove vode mogu da dignem ove nove stubove i onda sve to da sastavim fino, da izgleda brutalno. Moram ovdje samo da ocijenim, znači 1, 2, 3, dobro, i onda može, evo, tačno tu da dođe ovaj novi stup. Samo ovdje sam se malo zeznuo, to moram da ispravim. Digao sam ovdje još jedan stup i ako mi vjerujete, ovo što vidite, znači ovaj dio, to je kuća. Kakva je to, Šone, kuća, pa je normalan. Pa ljudi, ja nisam rekao da je to baš moja kuća, mislim, bit će moja, razumiješ, kako je ja gradim, ali neću tu da živim, razumiješ, to će samo da bude tako kao neka ribarnica, kovačnica, vamo tamo, pa ćemo kasnije nekada napravimo baš moju kuću, razumiješ, gdje ću da živim. Gdje ću imati chest room i farmu i sve ostalo. Znači vidjet ćete, nemojte da sumnjate u mene niti jedne sekunde, a ja ću novi stup da udarim, pa evo ovdje ovako, znači taman ovdje ćemo da udarimo novi stup. Evo ovdje sam se onda već zeznuo, dobro, sad ćemo mi to lagano da ispravimo. Hop, ajmo podigni ovo, Šonadine, brate moj, podigni, gradi, vidi ovo šta ja radim, pa da li sam ja normalan, znači hop, ovako, i sad ja bi možda još jedne stubove udario negdje ovamo i to je to, da ne idem sad skroz do one tamo druge strane. Da vidimo, 3 sa ove strane, 3 sa ove strane i ide novi stup, znači 3 vamo, 3 tamo, pa novi stup, razumijete, možete slobodno da ovo iskopirate ako vam se dopadne i da napravite možda u svom svijetu, i obavezno ako to uradite pošaljte mi, znači volio bi to baš da vidim. Ajmo lagano ovo da vidimo kako izgleda, maštatije čovječe, gledajte ovo, ma halo, pa ovo je perfektno, ma ovo je boli glava. Ma sad nešto ja kontam, pošto sam ovdje 3 bloka razmaka pravio, pa 3 bloka trebao sam i ovamo, ali nema veze, nek bude ova stranica duža, pa kod puklo da puklo. Lako je ovo kasnije skrati, znači to je najmanji problem. E sad, ajde da vidim koliko ću uzrak da idem, ja bi možda išao 1, 2, 3, možda jedno 5 blokova da idemo u visinu, 2, 3, 4, 5, ok, dobro. Ajmo sad ovo da sastavimo, da vidimo je li ovo previsoko, možda i jest previsoko, brate moj, ajde da smanjim barem za 1, mislim da će to da bude bomba, znači ono perfektno, ok, ajde ovako da vidimo, znači čisto jedan blok da bude iznad, mislim ono, da ne udaram glavom, razumijete, kad ulazim u što mi je ružno da vidim bukvalno kad ljudi napravi, evo ovakav plafon, pa burac, kako da se krećem ja, kakva je to kuća, a ti ne možeš ni skočiti u njoj, znači stvarno što jest nije u redu, ljudi moji. Ok, idemo ovaj rad, pa onda ovaj rad, pa ovamo gore, dobar, odličan, ma šta dobar, odličan, ljudino, sjedi jedan, mogu malo i ove stupove ovdje da izbacimo ovako po jedan blok, što da ne, i već bi možda mogao ovdje u konstrukciju za krov da napravim, pošto sam već tu, razumiješ. E sad, kako bi krov pravio, pa ovaj neki bi fazon, mislim na ovaj bi neki fazon išao, sad ste sve da vidite, bravo Šone, bravo Legendo, bravo Kolumbo, znači idemo tu 2, razumiješ, znači ide 1, pa 2, pa 2, ja mislim da bi to bilo sasvim korektno. Nadam se samo da mi ovaj krov nije previsok, jer ako jest, buraz, bit će veliki problem, vjerujte mi, ja kad vam kažem. Op, ovako da vidimo da siđemo dole, ma šta ti je, to ću da ponovim isto i na ovoj drugoj strani i otprilike će to da bude to što se tiče ovog krova za sad, znači za sad kažem, kasnije ćemo mi to normalno da uradimo i da završimo sve, vidjet ćete, znači samo lagano, iskreno ljudi, i ja ovo iz glavi gradim, znači ono, bukvalno mislim ono, imam neku sliku u glavi kako bi sve to trebalo da izgleda i to je to, potom gradim, potom se, mislim, potim se vodim i vidjet ćemo na kraju na što će to stvarno da ispadne, ali za sad na skali od 1 do 10 dvojka, molim, zašto 2? Idemo sad ovdje, znači da napravimo ovako neki prozor, da li bi ovdje mogao da bude prozor, možda i čak da ne stavljamo ovdje prozor, nego da stavim merdevne za drugi sprat. Ajde to ćemo da vidimo, ostavit ću za sad ovdje rupu pa nek stoji, to je najmanji problem isto tako da se riješi. Ok, ovdje jedan prozor definitivno, onda ovdje bi trebalo vrata da se jedna napravi, dobro, znači bukvalno ovo će da bude neka mala kućica na dva sprata buraz. Ma vidi ovo, ma vidi svega, e sad, ja sam se zeznuo ljudi, nisam uzeo spruz drvo, čovječe, pa to mi treba podhitno. Joj ljudi moji, nikako mi se ne da sada idim tamo po spruz drvo, ali ajde kasnije ćemo da odimo, daj da ja ovo prvo napravim, znači ovdje razumiješ od ovog drveta, pa lako je drvo zamijeniti, ja sve govorim lako je ovo, lako je ono, dobro je baš one smaraš buraz, pa de se bi olakšaj odmah da ne moraš posle popravljati. Sad ja nešto ljudi kontam, men se čini da sam ja ovaj krov trebao kontra, razumiješ, znači ovi stubovi da idu sa ove i sa ove strane, a ne ovako, jer bukvalno ova ovdje strana mi je na očima non stop, tako da men bi to oči izbijalo, ja to moram da prepravim što prije, znači izvinite, ajde da ovo uradimo, sad ćete da vidite znači o čemu vam pričam. Bolje je što sam ja ovo skonto sad nego da sam skonto kasnije pa moram čitav krov da rušim. Vidite sad o čemu vam pričam, inače ovdje sam postavio baklje da mi se slučajno nešto ne spunuje, međutim ovo je svakako slab, tako da tu ne može ništa da se spunuje, ali definitivno šta bi trebao da uradim, trebao bi da osvijetlim ovu svoju kulu, tako da to ću sad da uradim iste sekunde, znači penj se gore, ajde Roki, joj brale, pa kako ja ovo ranije nisam uradio, samo mi to nije jasno, ali nema veze, skoči, hop, da vidimo sad da li je to kako treba, jašte, odmah je to sve bolje i idemo da prespavamo ljudi moji, i sutra idemo u novi dan, u nove pobjede. Novi dan je već uveliko, a ja sam počeo da radim krov, kao što vidite i sami, i otprilike sam ja to zamislio na ovaj fazon, da li će ovo na kraju svega ovog da se uklopi, pa to ćemo da vidimo onog momenta kad ovo završim. Za sad ovo izgleda ovako, međutim, iskreno ljudi moji, ovaj dio tu mi se ne sviđa, tako da tu moram da skontam nešto i da popravim ovo. Ljudi moji, prošlo je pofino vremena, a ja sam kao što vidite i sami u međuvremenu nešto uradio. Šta mislite kako ovo izgleda? Ja mislim da je dobro, sad na vama je da ocijenite to dole u komentarima. Iskreno, kao što vidite i sami, morao sam da idem čak i po ovo spruz drvo tamo kod Impeta i Krcka, znači ja veće drvo nikad vidio nisam, mislim vidio sam, ali buraz moj, stvarno dugo mi je vremena trebalo da ga isječem, ali mislim dobra je stvar što na kraju kad vidiš u inventoriju da imaš po par stekova, to je vrh, razumiješ, ne može bolje od tog, ali ok, nema veze. Sad kao što vidite, evo bukvalno sam pri kraju, znači što se unutra tiče, manje i više to izgleda ovako, ništa sad specijalno iskreno, ni tu ima nešto nekog prostora, ovo ono, vidiš ovo vam moram da uradim još, dobro, evo ga tu slab postavimo, jel to to, nije to to, ja mislim da je sad to to, ajde da siđemo dole da vidimo sa ove strane kako je to, mislim kako izgleda, da li valja ili ne valja, meni nije loše, mislim da je moglo malo bolje, ali okej ono. Šta ja znam braćo, moram još da uradim interijer unutra, malo da ukrasim ovo sa strane sa lišćem i to će da bude to, međutim, to ćemo da možda uradimo u sljedećoj epizodi ili ću ja možda to čak između epizoda malo da sredim. Nadam se iskreno da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, like, share, subscribe, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!